Malo je povjesničara poput Tvrtka Jakovine koji se odavno prometnuo u pravu medijsku zvijezdu. Profesor na Zagrebačkom filozofskom fakultetu koji je studijski boravio u nekoliko zemalja, rado je viđen gost u mnogim TV emisijama na javnim tribinama. Autor je četiriju knjiga koje tematiziraju 20. stoljeće, odnosno položaj tadašnje Jugoslavije u hladnoratovskoj podjeli svijeta. Posljednje dvije, treća strana hladnog rata i tek izdana trenuci katarze objavljene su u nakladničkoj kući Fraktura. Tu je Tvrtka Jakovina po meni od naših povjesničara jedan od rijetkih koji piše na tragu ponajboljih američkih i britanskih povjesničara. Dakle, knjige koje mogu čitati i stručnjaci, ali što je još važnije, dakle, i zainteresirana publika. Na predstavljanju nove Jakovinine knjige publike nije nedostajalo. Mladi Otraga, u prvom redu živi svjedok povijesti i aktar toga doba Budimir Lončar. Svjedočanstva i zapisi 89-godišnjega bivšeg jugoslavenskog ministra vanjskih poslova bili su važan izvor informacija profesoru Jakovini za posljednje dvije knjige. Lončar kaže da je i sam mnogo naučio družeći se s mladim profesorom. To je čovjek, naravno, koji se izuzetno trudi da bude objektivan, da bude dosljedan povjesničar. On ima svoj svjetonazor, a taj njegov nazor ne dovodi u pitanje i njegovu objektivnost i njegovu odgovornost kao naučnika. Kada razmatra povijesne događaje, dodaje Lončar, Jakovina ne podliježe trenutačnoj društvenoj atmosferi poput drugih povjesničara. Nema on šta da ponudi novan, može mijenjati 20. stoljeće. On ima jedino da bude nov po tome što će objektivizirati, jer to 20. stoljeće je bilo na dva načina prezentiran. Profesor Josip Kregar zadivljen je Jakovininim poznavanjem odnosa između SAD-a i tadašnje Jugoslavije, detaljima koje je Jakovina marljivo skupljao što po privatnim, što po državnim arhivama koji su tek nedavno otvoreni. Kad kažem odgovoran povjesničar, a to tvrtko svakako jest, pri tome mislim na osobu koja se ne da zavadati onim što je rašireno javno mnijenje, nego vjeruje u činjenice koje vidi u dokumentima i koje razumije iz konteksta u kojem su nastale. A da upravo činjenice i kontekst u koji ih stavlja Jakovini nisu jača strana, smatra profesor na Hrvatskim studijima Josip Jurčević. Tvrdi da se Jakovina koristi metodama banalizacije i relativizacije kako bi branio određene političke teze. Za njega je Jakovina bio dečko koji obećava, ali koji je na kraju zastranio, priklonivši se otvorenom društvu Đorđa Soroša. Nažalost, nakon toga njegova karijera je krenula u smjeru u kojem ide i do sada. To znači, njegov rad je publicistički i pogoduje političkim zahtjevima i opcijama koje to traže u Hrvatskoj i koje su kurente u stanju su platiti, ali nažalost trpi historiografski rad, tako da ta historiografija u stručnom smislu, dakle, rekao bih, ne vrijedi, jel? Pišući i govoreći o turbulentnom 20. stoljeću, Jakovina ne nailazi samo na pohvale, nego i na kritike. Naša povijest 20. stoljeća i dalje je osjetljivo pitanje bez suglasja. Jakovini tako neki predbacuju prikazivanje bivše Jugoslavije Josipa Broza Tita u pozitivnom svjetlu. Posebice mu zamjeraju izjavu da je ulazak Hrvatske u prvu Jugoslaviju 1918. najsvjetliji trenutak hrvatske povijesti. Nažalost, Tvrtko Jakovina veliča simbole koji su totalitarni i koji ne mogu biti uspješni u hrvatskoj budućnosti. Ne znam, njemu su nekakvi idoli Josip Broz Tito, što povjesničar je upitno da mu može biti bilo kod političara idol, pogotovo iz hrvatske povijesti, bez obzira koja opcija bio. Tvrtkovo nastojanje da se taj aspekt odnosa, pa i Titovo mjesto u povijesti, objektivno razmotri vrlo dobro. Da pače, neka bude prigovora i neka bude rasprave o tome. Te rasprave bi nam trebale pomoći da mi sagledamo kompleksnost takvih trenutaka u povijesti. Ali bojim se da ovdje su više zavladale emocije. Jakovinu se u pravilu percipira kao lijevo orijentiranog intelektualca, ali njegov kolega iz studentskih dana kaže da je svojedobno u jeku Domovinskog rata bio veliki patriot, što je, kaže, zapravo i ostao.
samo što ga mnogi ne razumiju ili još bolje možda ne žele ga razumjeti, jer svo njegovo kritiziranje u stvari nije u smislu ili u smjeru ocrnjivanja, nego naprotiv. Mislim da tvrtko više od većine ljudi koje ja poznam vjeruje u Hrvatsku i voli Hrvatsku, ali uviđa nepravilnosti koje postoje, ali za razliku od drugih on ih pokušava ukazati na njih, pa čak pokušava i ispraviti. Jakovina ne piše samo knjige, već je aktivan i u dnevnom tisku, i to praktički na tjednoj razini. Ne komentira samo povijesne, nego i aktualne događaje. Prezentiraju ga u golemim razmjerima, jel, kao objektivnoga, poželjnoga, o svemu govori, arbitrira, ali izbjegava dijaloge, jel, sa stručnjacima koji ne misle ili ne rade kao on. Ja mislim da Tvrtko Jakovina ima vrlo jasno profiliran poziv, osjećaj poziva. Nije on na ovom svijetu, niti smo mi na ovom svijetu, samo da mirno pretrpimo, nego treba djelovati. Što se djelovanja tiče profesoru Jakovini, to ne mogu osporiti ni njegovi najveći kritičari, kao ni to da je povijest učinio privlačnijom širem krugu čitatelja, za razliku od uglavnom teško probavljivog povijesnog štiva, prihvatljivog samo užoj akademskoj zajednici. Tek mu je 41 godina, pa iz pera Tvrtka Jakovine možemo očekivati još zanimljivog i, nadajmo se, polemičnog štiva. Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobro došli pred male ekrane. Gledate emisiju Nedjeljom u dva. Gost povjesničar Tvrtko Jakovina. Gospodine Jakovina, dobar dan, dobro došli. Dobro, hvala lijepo. Povjesničar, kakav je to posao? Stereotip u povjesničaru je da je to čovjek koji briše prašinu sa debelih knjiga po različitim bibliotekama i da ne diže glavu od stola danima. Je li to i dalje tako ili je ovo internetizacija i moderna tehnologija na neki način pridonjela tome da se taj stereotip razbije? Haj da i ne. Ubrzala je istraživanje. Mnogi arhivi danas stavljaju građu online i ono što je bilo do jučer vrlo skupo za istražiti, to danas možete doći kratko ili u nekoliko dana do ogromnih tisuća stranica dokumenata. U tom smislu to više nije onaj tip arhivskog rada, ako se radi o novim razdobljima. Mm-hmm. I dalje je to rad u arhivu, prije svega. I za razliku od mojih kritičara ovdje, za koje nisam siguran da čine to što su meni prigovorili, u svim mojim knjigama ćete vidjeti nove dokumente i nova saznanja iz nove arhivske građe, od kojih su neki deklasificirani prošle godine, pa sam onda išao odmah ih potražiti. I to je između ostalog smisao rada povjesničara. To me zanima, kako vi radite praktično, dakle? Najavite se nekom državnom arhivu ili ne mora biti državni, privatni, ili tako tražite molbu da istražujete kod njih. Šta vi radite? Fotografirate to, prepisujete? Kako u kojim dokumentima? Ja moram reći da prije, kad sam radio na doktoratu, a to su bile jugoslavensko-američki odnosi 45-55 godina, to je bilo vrijeme prije fotografskih aparata koji možete snimiti sve. Tad sam radio jako s kompjuterom, imao sam puno više vremena i onda obradite građu i dođete do saznanja dok radite na građi, dok gledate što je važnije, što je manje važno. Danas to ide brže jer možete fotografirati, pa manje diskriminirate, tako da imate posla kad dođete doma. Ali neke stvari možete učiniti užasno brzo, koje su prije tražile mjesece možda rada. Najavite se, negdje se najavite, negdje to ide silno brzo. U svim zapadnim zemljama je procedura gotova u nekoliko minuta. A u nekim manje sređenim arhivima mnogi dokumenti koji bi trebali biti vani nisu vani. Vi morate imati zvanje, morate imati titulu, morate imati svoj profesionalni background da bi vas taj neki arhiv primio ili ne, to može sad? Ne, u načelu ne. Recimo u Americi kad su izgradili novi arhiv, onda u starom arhivu u Washingtonu, u centru grada, su ostavili za sve one koji su zainteresirani za svoje rodoslovlje. Hmm. To je silno popularno u Americi, svi dolaze tamo i traže svoje korijene. Ima toga i kod nas, ali u principu ne morate biti profesionalni povjesničari i to ljudi rade. Mislim, mnogi su amateri zainteresirani za neke stvari.
Možda je važno ovo za privatne arhive. I to je odgovor onima koji kritiziraju. U Hrvatskoj, kao vjerujem u bivšim drugim socijalističkim zemljama, plivali su mnogi bivši arhivi, odnosno privatni arhivi. Ono što su stvarali, vredi to i za 90. godine, za domovinski rat ovdje. Ono što su stvarali, što su vukle osobe sebi doma, bilo za želju da čine jednog dana pišu memoare ili nešto. Ja sam došao do velikog broja takvih dokumenata koji su apsolutno prvorazredni dokument, koji nisu dostupni u arhivima u Beogradu. I to je između ostalog ušlo u ove moje knjige. Volio bih da kritičari pročitaju što sam napisao i da vide izvore koje sam koristio. Neka probaju... Ajmo malo na kritičare. Mislim, govorimo o sasvim konkretnom čovjeku koji vas je uvodno kritizirao, koji kaže da ste bili dečko koji je obećao, ali da ste se priklonili otvorenom društvu George Soroša. Nemam pojma što to znači, mislim. Dakle, otvoreno društvo, što znači to? Ja nisam nikad bio ni na kakvom fakultetu koje je George Soros financirao, ništa slično toga tipa. Kao i mnogi 90. godina, ja sam dobio par pačenih putovanja studentskih. Mislim, to su radili od potpredsjednice Sabora ili predsjednice Županijskog doma Sabora nadalje u to vrijeme. To nije nikakva bila je, mislim, zabranjena stvar. Zato sam putovao, mislim, ili putovao ja kao i stotine drugih ovoga. Ali kakvu drugu institucionalnu vezu, nemam pojma, nikad ništa nisam čuo. Ja imam institucionalnu vezu sa Filozofskim fakultetom u Zagrebu. Kaže Josip Jurčević da vi pogodujete političkim zahtjevima i opcijama u Hrvatskoj. Da li ste to formalizirali na neki način? S obzirom da nisam bio predsjednički kandidat, s obzirom da nisam bio član niti jedne političke stranke, s obzirom da nisam potpisao nikada ni jednu političku listu, volio bih također da mi se daju argumenti i dokumenti za to. A postoje li argumenti za optužbu da vi izbjegavate dijaloge sa stručnjacima koji ne misle isto kao i vi? Valjda sam zato tako rijetko u medijima kad izbjegavam i valjda zato tako u rukavicama pišem, što očito smeta brojne kolege. S druge strane, postoji jedan trend u Hrvatskoj koji je bio vidljiv prošle godine, da se sada kad se organiziraju skupovi, da onda... evo, sa kolegine institucije, izbjegavaju zvati goste sa drugih ili kontrafakulteta. Dobro, evo, spomenuli ste sada da se organiziraju svečanosti, odnosno obilježavanja obljetnica različitih prijepornih trenutaka u hrvatskoj povijesti. To su, i sami ste rekli, kolokvijalno se mogu nazvati majske svečanosti. Vas zovu dosta da komentirate te događaje. Ja se ovdje u emisiji neću također libiti toga, premda ćemo razgovarati o vašoj knjizi, ali ajmo uvodno. Trebamo li se mi uzbuđivati oko toga što događaje od prije pola stoljeća izazivaju toliko prijepora danas u Hrvatskoj? Plus jednostavno trebamo pomiriti s tim. No, mislim, uzbuđivati se ne bismo trebali. Trebali bismo i dalje voditi o tome brigu. Trebali bismo o tome razmišljati, jer pogotovo neki događaji određuju vrijeme danas. Da je ukupna klima u društvu povoljnija, onda bi oni bili manje traumatični no što jesu. Međutim, pitanje je zapravo od kome to i dalje odgovara. Tkome odgovara, a povjesničarima to najmanje odgovara ili vrlo malom segmentu odgovara, jer onda imate veću popularnost za ono čime se bavite. Ali mi nismo dovoljno snažni da to proizvodimo, takav interes. Ali može odgovarati političkim opcijama. To može odgovarati. Mislim, dakle, sad ovo predizborno vrijeme da, apsolutno, da je sasvim fino nekome leglo činjenica da se opet priča, naravno, o žrtvama, a ne o BDP-u. Mislim, imamo 23 godine Hrvatske, Republike Hrvatske, pa probajte se prisjetiti je li bilo jednoga svibnja da nismo govorili o istom, s istim stvarima, istim argumentima, istim rečenicama. Je li bilo želje da se iz toga isplete, da onda jedne godine kažemo do ovoga smo došli pa idemo dalje pomaknuti se malo natrag? Ali dobro, ovo vas možda čak i pitam kao, ne znam u stvari da li se to može odvojiti, ali kao osobu koja nije povjesničar, nego vas pitam ovako čisto osobno, treba li se očekivati da će u dogledno vrijeme količina strasti biti manja kada govorimo o ovim temama? Pa mislim donekle... Oprostite što vas prekidam. Čini se da je od 90. do danas ta količina strasti se nije smanjila. Nije se smanjila, ali mislim da su se intervali pomalo smanjili. I mislim da je puno teže iznova mobilizirati oko tih jednih te istih stvari.
Mislim da se to vidi. Međutim, da li će to prestati vladati? Mislim da ne. Sve dok politika ne bude počela ili mogla nuditi neka druga sigurnija utočišta ili pronalaziti bolje argumente, ovo mi je najlakše. Ovdje ne trebate ništa puno razmišljati. Nekoga date etiketu i postavite se mi i vi i to je framework kojeg svi razumiju ili mnogi razumiju. Kako se vi nosite s tom etiketom da ste crveni povjesničar? Pa ja ju prvo vidim kao crvenu boju hrvatskog grba. Tako ju ja vidim. I s obzirom da sam jako puno bio u Americi, onda vidim to kao boju američke zastave. Isto tako, ali u smislu škole historiografske, koja je po mom mišljenju bolja od evropske škole. Zato što piše tako da se razumije, što piše o važnim temama u trenutku kada su oni na stolu i kada su interesantni općoj publici, zato što takva predavanja i takva historiografija mora biti prohodna, razumljiva, čitljiva, mora biti fundirana na dokumentima, ali to ne znači da je dosadna, jer život nije dosadan. I život je siv i bezbroj nijansi i to je historiografija. I to su te dvije boje koje ja vidim. Ovu drugu boju, o kojoj mi prigovaraju ljudi koji su aktivni u politici, u različitim propalim i manje propalim opcijama, je smiješna. Trebaju pročitati ono što sam napisao i onda o tim stvarima možemo konkretno razgovarati i na taj razgovor ja pozivam. Dobro, kako se referirate na optužbe, a sad ulazimo u ovu temu pa ćemo malo i o njoj pričati, da ste vi simpatizer Josipa Broza Tita, iz čega se to moglo iščitati? Pa vjerojatno zato što sam povjesničar hladnog rata koji se bavi tim razdobljem. Pa mislim, onda naravno da puno govorim o Josipu Brozu Titu zato što je bio središnja figura. U isto vrijeme, kad dolazite iz male nacije, imate jedan jedinstven povijesni trenutak da je ta mala nacija igrala važnu ulogu, bila vidljiva na svjetskoj sceni. To je za povjesničara puno atraktivnija situacija nego ako govorite o nekakvoj dubokoj provinciji. I to je taj trenutak, mislim, u svemu drugome, o zločinima, o nedemokraciji i tako dalje, oprostite, ali nema teksta u kojem ja nisam rekao da se o tome treba razgovarati. Nema teksta, nema istupa moga javnoga u tome smislu. Prema tome, to je ovo što je kolega Klasić rekao, kad ne možete čuti. Ja sam se jako puno naučio toga u životu. Naprosto govorite, ali se ne čuje argument. Ne ili, čuje ili, ljudi vam vjeruju ono što žele vjerovati. To vam je... Uvijek je tako. Ljudi imaju fix ideje. Desnica Tita percipira kao crnoga vraga, ljevica ga glorificira. Gdje se tu smjestiti? Gdje tu smjestiti Titov lik i djelo između ta dva oprečna stajališta? Koje se nastavljaju na ovome o čemu smo prethodno razgovarali? Tako da ga uzmete u svoj punini, mislim. Možete uzeti, evo vidjeli ste sada kad je Margaret Thatcher preminula, na koji način su se oporbene ili političke frakcije u Britaniji postavili. S jedne strane su je glorificirali kao početak oporavka kapitalizma ili jednog novog doba, s druge strane su ljudi sada, toliko godina nakon njezine vlasti, se veselili što je bila mrtva. Takvih situacija postoji od tisuća ili stotinama takvog političara takvoga kalibra, a pogotovo kad je netko bio toliko dominantan kao što je bio Tito. I ako ga svedete na jednu dimenziju, onda on može biti ili samo crn ili samo bijel. Ali nije ni jedno ni drugo i ja zapravo o tome cijelo vrijeme govorim. Dobro, ima i ona treća dimenzija koju sam ja zaboravio, koja je također sve zastupljenija u hrvatskoj javnosti, a to su Titove žene, Titovo blago, Tito na gliseru. Kako gledate na tu krajnju banalizaciju? Ne Tita, nego uopće povijesti. Pa da li je to banalizacija? To je naprosto jedan segment povijesti. O mnogima se tako piše, državnicima, američkim predsjednicima i tako dalje. I to je da smo slučajno bili demokracija u vrijeme hladnog rata, onda bi vjerojatno se o onome što se događalo na Dedinju se pisalo kao što se piše o Buckinghamskoj palači ili o dvoru. I to je ostalo. I taj pristup, nažalost, ili nažalost, je gotovo paradoksalno za čovjeka koji je mrtav preko 30 godina, vidljiv još uvijek u mnogim od naših novina. Da se otvara njegov sef, da se prati gdje je njegova udovica, gdje se zatekla i slične stvari. To je fenomen, ali to jest onda zadaća povjesničara da se takvim fenomenom
na kraju bavi, mislim. Ako dobro, on smeta... i vi se, ovo je moja jedna sitna digresija, i vi se tome, s time u novoj knjizi bavite kada pišete recimo o Kennedyju. Dosta pišete o njegovim ljubavnicama. Je li to nešto što mislite da će vas u nekoj znanstvenoj javnosti diskreditirati ili ste to planski napravili? Ma, slučajno. Što bi me diskreditirale takve stvari? Mislim, to je neodvojiv dio njegove vladavine. Mislim, pa onda nije noć prije dolaska ili nekoliko dana prije dolaska u Dallas u bazenu s ljubavnicom bio i udario se u leđa koji su mu onako od rata bila jako bolna. Možda bi se mogao sagnuti. Možda taj metak ne bi bio jednako ubojit. Mislim, o tome se radi. Ali osim toga, povijest jest, život jest takav. I to je ono što sam rekao da je boja američke zastave. To je američka škola ili angloamerička škola historiografije koja mislim da ju onda čini puno zanimljivijom i puno prijemčljivijom i konačno istinitijom, ako hoćete. Kada kažem ovdje neodmjereno idolopoklonstvo do 90-ih, kasnije nakon toga zamijenilo je nešto drugo, kada će se o Titu dakle, pisati prave i voditi prave historiografske rasprave? I da li se one vode u vašim povjesničarskim krugovima? Ne. Skoro pa paradoksalno, ali vi na hrvatskom jeziku od hrvatskih autora nemate gotovo ništa o Titu. Nešto je navodno na putu, međutim, mi moramo Tita istražiti između ostaloga u arhivu maršala Jugoslavije. Dakle, vi morate proći Titov arhiv prvo da bismo vidjeli to što se činilo oko čovjeka koji je 35 godina bio na čelu države i njegove prethodne 52 godine života dok nije postao šef države. To je zadaća koja prelazi sposobnosti i snagu jednoga povijesnika ili jednoga čovjeka. Međutim, hoće li prestati rasprave o njemu, one će se na mahove vjerojatno smanjivati. Međutim, kao što je Napoleon i dalje ostao važan Francuzima i mnogima drugima, tako će ovdje on ostati i sve ovo što politika i njegovi kritičari konačno čine posljednjih 20 godina, zapravo Tita hrani. I ga imate više nego što biste ga imali inače. Na predstavljanju knjige spomenuli ste i jednu sitnicu koja govori o tome što sve povjesničari moraju raditi kada istražuju pojedine osobe. Pa ste tako spomenuli da ste za, evo konkretno, baš za Josipa Broza Tita imali i pozive njegovih navodnih bivših ljubavnica. O čemu se radi i kako ste pristupili tom problemu? To je bila zaista zanimljiva stvar jer se javila gospođa čija je mama rekla da je u predratnom Zagrebu bila Titova partnerica ljubavna. I poslali su čak i pisma. I onda sam ja došao do tih pisama i mi smo zapravo trebali rekonstruirati. Ideja je zapravo bila vrlo logična. Kako sam ja tada pisao, to je bilo 2008. pisao sam o 48. i prekidu sa Staljinom, bila ideja da mogućnost da se tako pređe od sovjetskoga u međuzonu gdje je onda Zapad postao jugoslavenski partner, da je Tito morao imati nekakvo zapadno iskustvo. Možda i američko iskustvo. A ta gospođa imala dopisnice. A dosadašnja historiografija nije... Nismo znali taj dio. Tada je gospođa imala dopisnice u kojoj čovjek koji se potpisivao inicijalima JB govori da je bio između ostaloga i u New Yorku, dakle kraj New Jerseya, kraj New Yorka. I to je mogao biti za povjesničara silno važan podatak. To se običnom analizom i grafološkom, ali i usporedbom datuma pokazalo da to nije mogao biti taj Josip Broz. Žena je, dakle, majka, ona je davno umrla, je mislila nešto što nije bila istina. Međutim, ja ću vam dati jedan drugi bolji primjer koji može svatko provjeriti. Kad je predsjednik Nixon umro, koji je 70. godine bio u Zagrebu, kad je umro u tadašnjem, još je danas izlazio, javio se čovjek pismom koji je rekao umro jedan veliki prijatelj Hrvatske, a ja ga se sjećam da je hodao po Trgu Bana Jelačića, odnosno Trgu Republike tada, naišao sa Kissingerom do rektora Supeka koji je stajao. Kissinger i Supek su se znali i tu je došlo do tapšanja Supeka po ramenu. Znate, to je neistina. Tapšanje po ramenu se dogodilo na zagrebačkom aerodromu Pleso. Nikakva slobodna šetnja Trgom Republike nije postojala. Čovjek je 25 godina nakon događaja napisao pismo o nečemu što je potpuno iskonfabulirao. Toga nije bilo. To vam je sjećanje i to je problem svakog povjesničara. Problem je, zamislite kako to izgleda sa dokumentima i razdobljima o kojima nemamo mogućnost sravniti sa nekim drugim izvorom.
tko bi pomislio da netko laže, tko je napravio taj, on ne laže, on naprosto vjeruje nešto što se nije dogodilo. E, to je problem povijesne znanosti i da ju tako shvaćate, onda se ljudi ne bi tako držali kruto i vjerovali, nego bi tome pristupili uvijek pomalo kritično. Kada kažete da je problem povijesne znanosti situacija da se mnogo toga u sadašnjoj javnosti određuje prema pojedinim sjećanjima, vi se zauzimate za činjenice, normalno je, čovjek ste od struke. I zauzimate se kada govorimo o ovim događajima koje opterećuju hrvatsku povijest, odnosno ljude u Hrvatskoj, a tiču se 41. i 45. zauzimate se za točno utvrđivanje broja žrtava. Treba li od toga odustati kad je u pitanju Bleiburg? Zato jer je to danas nemoguće napraviti. I što, ako je tome tako, kako se onda određivati prema Bleiburgu, prema Jasenovcu, kako povlačiti korelacije između ta dva nemila događaja? Prvo, što je nemoguće, to tek trebamo vidjeti u pedantnom istraživanju. Dobro, je li teško? Svakako da je teško. Mislim, pa pogledajte kolike probleme imamo za utvrđivanje žrtava iz 90. godina. Da se tu stručnjaci ne slažu, iako je to neusporedivo lakše i manje nego što je bilo u onim okolnostima. I kad vam kažem da je povijest nema precizne do kraja odgovore, onda treba o tome misliti. Da ljudi imaju osjećaj kritičnosti, onda bi razmišljali o mnogo drugih stvari i ne bi se čvrsto i tako beskrajno gotovo religiozno držali nekih stvari. Što se tiče točnog utvrđivanja broja žrtava, ja mislim da je to važno, i jedno i drugo, dakle da je važno ljudima, da smo to dužni kao sadašnje generacije onima koji su stradali u ono vrijeme, da je bitno da se pokuša utvrditi svakoga imenom i prezimenom jer su ti ljudi nešto značili i predstavljali u svakoj od tih sredina, a to što možda nećemo utvrditi je li bilo 42 ili 37 tisuća ljudi ili nije važno koji broj, to ne znači da je zločin manje strašan. Mislim, jednako kao što za Jasenovačkih danas, koliko smo čuli, 83.100 i nešto točno utvrđenih, ne znači da je to bilo manje strašno od milijun ljudi, ali je važno da znamo da nije bilo milijun, nego je bilo toliko. Isto je takva stvar sa Bleiburgom. Koliko je korist učinio bivši predsjednik Mesić kada je uspoređivao ta dva zločina i kada je na neki način jedan stavljao u zavisnost onome drugome? Dakle, kada je govorio o Jasenovcu kao o zločinu koji se dogodio gdje nema ni jedne, da tako kažem, krive žrtve, dok s druge strane je rekao da su u Bleiburgu mnogi oni koji su odgovorni poginuli ili bili ubijeni, mnogi oni koji su odgovorni za zločine u Jasenovcu. Ja ću vam odgovoriti tako da zamislite da imate nekoga iz Njemačke ovdje i da smo u Poljskoj. Da li je onaj Njemac koji je odlazio u napad na Poljsku također imao svoju obitelj, svoju majku, one koji su plakali ako je poginuo? Svakako. Ali pitanje je baš da li je bio u istoj poziciji kao oni koji su branili zemlju. Takvu stvar i takav način razmišljanja svatko kad zamisli na Vukovar ili ovi koji kritiziraju sa desna kad razmišljaju o Vukovar, onda im je to razgovjetno, onda im je jasno. Ali kad to okrenete na drugu stranu, onda o tome ne mogu razmišljati, nego isključivo govore o ideološki motiviranom zločinu. Vremena 45. godine, naročito u mjesecu svibnju pa do kolovoza 45. godine, su bile posuda u Europi. Apsolutno katastrofalno vrijeme. I to ne samo u komunističkim zemljama i ne samo od onih vojski koje su imale komunističku dominaciju. Ja ću vam dati primjer predsjednika Beneša. U svom prvom govoru po povratku u Prag govori da se Njemcima treba učiniti tako da svi otiđu. A živjelo ih je 2,8 milijuna u Čehoslovačkoj. I to vrijeme terora koje je poznato kao divlji izgon, u kojem je 600 tisuća Njemaca istjerano iz zemlje, je trebalo stvoriti atmosferu da nakon toga sami požele otići. I to se dogodilo. Nije li se nešto slično i u Jugoslaviji događa? Ja vam govorim da se to... Svakako, mnogi su otišli još i ranije. Događalo se posvuda. Posvuda su se te stvari dogodile. U Poljskoj su do 50. godine. 50. godine je 140 tisuća Njemaca bilo prisiljeno povući se iz zapadnog dijela Poljske. Ja vam samo govorim o kontekstu. Taj kontekst je bio nevjerojatan. Drezdenu je stradalo od savezničkih bombardiranja oko 25 tisuća ljudi, možda nešto malo manje, u sredinom veljače 45. godine. Nikakav vojni cilj.
On ništa nije pomogao i ubrzao u završetku rata. O tome kad govorimo, da moramo govoriti o kontekstu. I to je važan kontekst. Da li on umanjuje žrtvu? Da li on umanjuje nevinost onih koji su bili nevini? Pa naravno da ne. Da li to treba istražiti? Naravno da da. I to je ovo što vam rekao, da svaki puta govorim jedno te isto, ali se ne čuje. Naravno da da. Ali trebamo razmisliti o vremenu koje je bilo. Mi ne možemo učiniti boljim to vrijeme, niti ga učiniti više demokratskim. Mi ga moramo moći razumjeti. Kada govorite o Josipu Brozu Titu, može li se slična situacija primijeniti i na odnos povijesti prema Franji Tuđmanu? S obzirom da mi u Hrvatskoj danas imamo sličnu podjelu kao i kod Josipa Broza, sličnu podjelu i na one koji glorificiraju Franju Tuđmana i one koji ga ne mogu smisliti i koji jednostavno tvrde da je on čovjek na krivom mjestu u krivome vrijeme bio. Pa za mnoge ličnosti ćete to, na taj način možete im pristupiti. Rekao sam, gotovo svaka važnija povijesna ličnost u tome smislu će zahtijevati kritiku. Međutim, kao što je Tuđman bio na važnom mjestu u važnom trenutku, i nacionalnom i regionalnom u svakom slučaju, te rasprave isto tako neće prestati, mislim. I zbog toga, i kao što o Titu neće, tako neće niti o Tuđmanu prestati. Isti je, naravno da je sličan obrazac. Ono što mene smeta me da se o jednima može govoriti na jedan način, a onda to isključite, tu logiku, kad govorite o onima koji su vam sada politički neprijatelji. To jest problem. I to govori da onda takvi kritičari, ako su povjesničari, su nikakvi povjesničari, a oni koji su u politici ili namjerno politiziraju ili zapravo imaju nekih drugih problema. Knjiga koju ste izdali, zove se Trenuci katarze, govori o prelomnim događajima u 20. stoljeću. Naravno, sve to na neki način stavljate u kontekst pozicije Jugoslavije, odnosno Hrvatske u Jugoslaviji, odnosa tadašnje politike prema onome što se događalo u svijetu. Možda je moje pitanje preopćenito, ali što ljudi mogu pročitati u toj knjizi, ako ih već zanima, a recimo do sada nisu mogli pročitati? S jedne strane, dakle, nije samo kroz jugoslavensku optiku ili prizmu 20. stoljeća, pa onda bilo koje države u koje je Hrvatska bila članicom, nego ima i klasičnih svjetskih događaja kao, ne znam, D-Day-a ili nešto od Hitlera ili Staljina i slično. Meni se čini, mislim, ona pokazuje što je zapravo bilo važno, čemu se kod nas ovih posljednjih 10 godina iz povijesti raspravljalo, koje su teme bile u optici, a zadaća povjesniča, to nije samo moja teza, ako netko nečemu zna, onda bi trebao progovoriti. Njemu je zadaća da, kao što je liječniku, ako zna liječiti, zadaća da liječi bolesne, tako mislim da je povjesničaru treba biti cilj da pokuša stvari smjestiti u kontekst, pokuša pokazati što znamo, gdje znamo, koje su bile opcije. Ova teza iz priloga je prenaglašena oko Prvog svjetskog rata, ali ona apsolutno nije moja. 1918. godine za hrvatski teritorij koji je bio u raspadajućoj Austro-Ugarskoj su bile grozne opcije i ona koja je bila najpovoljnija. Evo, možemo recimo podsjetiti one koji su davno išli u školu, a vole o tome misliti da sve znaju. Vole misliti, i to je problem kojeg ja imam isto sa studentima. Znate, mi imamo cikličko učenje povijesti. Po dva puta najmanje svatko u osnovnom i srednjem obrazovanju uči o istim stvarima, samo ih treba učiti detaljnije. Onda dođu na fakultete, ako studiraju povijest, uče po treći puta. Svi su učili o Londonskom sporazumu iz 1915. godine. U Dalmaciji se nešto malo bolje od toga sjećaju ili o tome možda govore više. Ali Italija je za ulazak u Prvi svjetski rat obećana ogromni dijelovi Hrvatske. To im je dano, to su dobili. Italija je pobijedila u Prvom svjetskom ratu. I Srbija je pobijedila u Prvom svjetskom ratu. Mogli su uzeti ono što im je bilo dano, kao što su uzeli od recimo Mađarske. Pogledajte što se dogodilo. Hrvatska je imala, dakle, tu opciju da ostane bez onoga što bi pobjednica Srbija dobila i što bi pobjednica Italija dobila, ili je mogla nastati zemlja u kojoj smo, zahvaljujući različitim drugim opcijama, između ostalog predsjedniku Woodrow Wilsonu, rekli stvorit ćemo južnoslavensku državu. U njoj su hrvatski krajevi bili okupljeni. I ako netko misli da bi bilo lakše od Italije uzimati jednog dana, od Srbije uzimati jednog dana i onoga malog dijela što bi ostao u neznanom položaju, bilo mađarski, bilo sa Slovencima u nekome obliku, stvarati iznova zemlju od svih tih zemalja ili postati drugi po veličini i jačini faktor u nekakvoj kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, pa dajte se zapitajte, mislim, pa to su vrlo notorne logične stvari. Ako razmišljate logično i ako ne politizirate, i ako mislite da možete mijenjati prošlost.
Koliko povjesničari znaju i koliko je autentična izjava Stjepana Radića o srljanju u maglu te 918. odnosno u državu Srba, Hrvata i Slovenaca. Slovenaca, Hrvata i Srba. Ne. Stjepan Radić je to prvo izgovorio, kako sam kaže, na početku onoga što je zapisano, jer ovdje nema pisara, ovdje nema publike. Mi izgovaramo to u jednom dramatičnom trenutku, a onda najedanput imate zapisano. Tko piše? On dok govori ili netko drugi piše? Pa on piše, ali piše nekoliko mjeseci nakon svih tih događaja u zagrebačkom zatvoru. Dakle, Stjepan Radić govori što je par mjeseci ranije govorio, već je u zatvoru zbog političkih razloga. Dakle, ako je Stjepan Radić do kraja govorio istinu, o tom možemo raspravljati. Međutim, je li to netko pročitao od ovih kritičara i od onih koji su nosili gusku pod mišicom na samitu za Evropsku uniju u Zagrebu? Da li ste pročitali što je Stjepan Radić u tome izgovorio? Pa nije on bio protiv nastanka Jugoslavije. I to su, vjerujte mi, mislim, toliko notorne stvari da je meni dosta smiješno govoriti. Svak povjesničar će misliti da govorimo o najbanalnijim stvarima. To jest problem sa našom znanošću i raspravama koje zapravo nisu rasprave. Mi raspravljamo kao da ništa nikada nismo saznali, kao da se svaki put se iznova otvaraju stvari, upravo zato što nema želje da se podvuče crta i da se pomaknemo dalje, jer nešto valjda smo već došli ovih 100 godina od tog trenutka. Kada govorimo o pristupanju Hrvata prvoj zajednici Južnih Slovena, odnosno Jugoslavije, jesu li Hrvati u tu Jugoslaviju ušli iz uvjerenja ili iz nužnosti? Kako koji? Supilo je, čim je pobjegao iz Austro-Ugarske, kad su se u Veneciji sreli oni iz jugoslavenskog ili hrvatskog najprije odbora, uzviknu Jugoslavija ili smrt. Onaj Supilo, slavni Supilo ovoga, Dalmatinci su rekli, ako se nećete ujediniti, mi ćemo se ujediniti sami. Tako da su neki ušli iz nužde, neki su bili na strani Austro-Ugarske. Nisu mogli prežaliti što se raspala Austro-Ugarska, ali većina nije bila zadovoljna sa Austro-Ugarskom. Međutim, pazite, koga pitate? Mislite da se generalno građanstvo bilo što pitalo. Imali ste situaciju gdje su Talijani marširali i imali ste situaciju da je Srbija, u srpskoj historiografiji se koncem 80. godina to pitanje jako otvaralo. Koliku smo grešku učinili, što smo ušli u Jugoslaviju, nismo stvorili veliku Srbiju i to je bila greška svih grešaka. Imali ste situaciju u kojoj ste zapravo prošli relativno sretno. Kako ste mogli proći? A pogotovo oni koji gledaju sa velikodržavnog gledišta. Dakle, stvaranje države je bilo bitno olakšano nego što bi bilo da ste imali s jedne strane veliku Srbiju, s druge strane proširenu Italiju, s treće strane nekakav mali dio hrvatskog teritorija, možda sa Mađarima. Mislim. I to je valjda logično. Kada govorite o srpskom otvaranju te teme sredinom 80. godina, otac modernog srpskog nacionalizma, ajmo ga tako nazvati, Dobrica Ćosić, je posebno opsjednut 915. i neformalnom ponudom Srbiji da dobije krajeve Hrvatske i ne samo Hrvatske i da poslije rata bude Velika Srbija, ajmo to tako nazvati. Koliko vi kao povjesničar znate o tome? Naime, Dobrica Ćosić je opsjednu time i misli da je izvor svih srpskih nevolja u 20. stoljeću proizlazi iz činjenice da je Srbija to tada odbila i odlučila u Jugoslaviji pokušati ostvariti ujedinjenje svih Srba. Koliko se zna, koliko je ta ponuda bila ozbiljna 915. To se radi o Londonskom ugovoru, ali se radi više manje o neformalnim ponudama Srbiji. Ili? Mislim, sa Srbijom je malo drugačije stanje. Srbija je 915. godine u lošem položaju. Tako, mislim, oni su u Nišu, ako se ne varam, odbili. Da. Nikola Pašić je odbili. Gledajte, problem sa ovo što ste sad rekli, da recimo nacionalistički krugovi u Srbiji o tome na taj način raspravljaju, je jedina prava korist toga, ili ono zašto bih ja volio o tome raspravljati, je da se onda postavi pitanje hrvatskim nacionalistima kako je onda moguće, ako je to bilo sve smišljeno sa ciljem da se zadovolje Srbi, dajte da malo o tome raspravljamo. Dakle, kako je moguće da velikosrpski nacionalisti smatraju da su to bila loša rješenja, a i vi smatrate da su bila loša rješenja. Možda je malo kompliciranija stvar. Možda se dogodilo nešto što u dugom trajanju možemo malo drugačije procijeniti.
Gledajte, meni je bizarno govoriti o tome da je sad to projugoslavenski ili antijugoslavenski stav. Mislim, mi govorimo o nečemu što je nestalo, što ne postoji. Povjesničari se tim stvarima bave. I o tome raspravljamo, pokušamo logički razmišljati, davati interpretacije. To nema veze sa ideologijom. To naprosto ima veze sa činjenicama. Ali je važno se zapitati kako je moguće da onda velikosrpski krugovi misle jedno, a velikohrvatski misle isto to, samo obrnuto. Ne može biti. Ono što sam vas pitao, koliko je bila ozbiljna ta ponuda Srbiji 1915. O tome se raspravlja. Dakle, stvar je tu sad kompliciranija. Tko je na što pristajao, tko je htio potpisivati i tako dalje. Nije Srbija sama mogla o svemu odlučivati, ali to je bila jedna od sasvim legitimnih opcija. Tako je to moglo završiti. Što kažete na ostanak ili ulazak Hrvatske u drugu Jugoslaviju? Kako tu stoje stvari? Je li isto odabrano najmanje loše rješenje, jedino moguće rješenje? O čemu se radi? To je bilo malo drugačije jer tu više niste imali mogućnost izbora, pošto su oni koji su se borili protiv Hitlera su pred početak rata rekli da će se poništiti sva hitlerovska mijenjanja granica. Od toga naravno su ponegdje odstupili, kao što su odstupili kod Sovjetskog saveza koji je uzeo više, ali su bome odstupili i kod Jugoslavije. Jugoslavija se proširila i to se proširila upravo na slovenski i na hrvatski prostor koji su danas u Sloveniji, odnosno Hrvatskoj. Ponovo se možemo vratiti uzburkanoj srpskoj historiografskoj sceni koncem 80. godina kad su rekli, evo tu vam je pokazatelj koliko su Kardelj i Tito razmišljali samo o Sloveniji i o Hrvatskoj, pa su bili spremni ići u rat sa Austrijanci, odnosno ulaziti u Austriju i od Talijana uzimati ono što je bilo Italija, dok su zanemarivali druge dijelove zemlje. Ako gledate Hrvatsku danas i ako uzmete ovo razdoblje o kojem smo govorili poslije Prvog svjetskog rata i Drugog svjetskog rata, onda je i pogledajte Hrvatsku na karti kakva je 2013. kad ćemo ući u Europsku uniju, onda si zamislite, mislim, što je u državotvornom smislu bilo korisnije i što je bilo bolje. Razdoblje Drugog svjetskog rata je ono razdoblje koje vas iznova čudi kada se suočavate sa nekim studentima koji dolaze kod vas na predavanje, koji ne znaju neke notorne činjenice. Ovdje aludiram na to ko je bio na jednoj strani, a ko na drugoj, da ne znaju recimo da je Rusija sudjelovala u Drugom svjetskom ratu. Mislim, govorili to o nešto o našem obrazovanju ili jednostavno o činjenici da se uspije i do vas na studiji probiti neko ko nema pojma blage veze o onome što uči? Znate, katastrofalno, jer sam rekao, to je trebalo treći puta već biti predavano ljudima koji su izabrali povijest. To se nažalost zna dogoditi. Međutim, ono što sam ja razgovarao s ljudima sa primjerice Strojarskog fakulteta, nama ne manjka onih studenata koji su po mom mišljenju stvarno dobri ili su iskoristivi, gotovo svjetska klasa. Mislim da ih imamo dosta veliki broj. Ali nama fali srednjeg, onih koji bi trebali nositi zapravo nastavu povijesti i tako dalje. Mi imamo golemi broj ljudi koji se zapravo provuku. Koji se provuku i katkada me je gotovo neugodno vidjeti kako to izgleda na zadnjem, a moj ispit, zadnji ispit, kako to izgleda na zadnjem ispitu. Jer se naprosto ne mogu zamisliti da se ranije razdoblje znaju bolje nego što se zna razdoblje o kojem možete svaki dan gledati na televiziji. Ne bih rekao da to je problem dementnih ljudi. Vi imate mlade ljude. Dakle, njihov problem je da se sjećaju onog što je bilo prije 50 godina. Ja ne mislim da su takvi neki, s tim da se ograđujem. Dakle, imate vrlo dobrih ljudi. Iskoristivi. Šteta možda što naš sustav ne može prepoznati te dobre, pa onda dobre više gurati, ali tako vam je i sa onima koji rade u znanosti zapravo. Sistem ne prepoznaje one koji su vrijedni pa da ih više financira ili gura u istraživanjima, nego mi zapravo se snalazimo svi podjednako. To jest problem, ali to je veliki problem će biti tim ljudima jer će raditi 40 narednih godina u potpuno promijenjenim okolnostima. To više neće biti svijet u kakvom smo svi mi živjeli do danas ili pogotovo njihovi roditelji, jer će konkurencija biti golema. I ako se ne nauče, naročito vještinama, a povijest može dati neke vještine i dobar fakultet može dati neke vještine da postanu, da mogu razmišljati, da budu kritični, da budu otvoreni, da ne budu u strahu, a mislim da nam neće biti dobro. Napisali ste knjigu ovu koju imate pred sobom, ima nekih 350 stranica, bavi se povješću 20. stoljeća.
koliko ste svjesno ušli u rizik da vas se optuži da na 350 stranica pojednostavljujete ovaj povijest i kako povijest svijeta jednog stoljeća može stati u 350 stranica? I drugo pitanje je kako se vi odnosite prema, neću reći sličnim izdanjima, nego prema takvim izdanjima koja povijest smješta u jednu knjigu? Ali ovo zato nije klasičan pregled. Ovo je zbirka nekih važnih događaja, kao što je, ne znam, Mađarska 56. ili Čehoslovačka 68. ili izgradnja Berlinskog zida ili američka politika prema raspadu Jugoslavije. I tako da pad Berlinskog zida, odnosno Praško revolucija baršunasta i taj baršunasta revolucija koncem hladnog rata i tako dalje i tako dalje. Nešto iz Drugog svjetskog rata, nešto smo nabrojali. Tako da te epizode nisu banalne, niti su opisane jako kratko, ali ja nisam pisao, dakle, tu ima nešto o Kini, ali gotovo nema ništa o Latinskoj Americi. Tako da u tom smislu je to... To je baš bilo moje sljedeće pitanje. Da. Zašto, kako? Zato jer je knjiga zbroj eseja koji ste svojedobno pisali pa malo... Ili su pisani za ovu knjigu, naravno. To su neki važni događaj, ali događaj koji su bili važni u Hrvatskoj u posljednjih 10 godina. O čemu se mislilo? I koji su bili važni u svijetu. Neki od njih su svjetski važni događaj iz naše povijesti. Mislim, i to iz moga razdoblja. 1948. je jedna takva epizoda. 56. 68. Čehoslovačka, Mađarska. Tu je Jugoslavija igrala možda epizodnu, ali svjetsku epizodnu ulogu. I naravno, kad imate takav tip dokumenata i znate taj jezik, za razliku od drugih kolega, da je to onda nešto što je povjesničaru atraktivno. O koje od ovih tema koje ste spomenuli ste imali najviše informacija, odnosno najviše novih informacija, pa biste ovdje recimo mogli podijeliti i sa gledateljima? Koja je to tema o kojoj ste pisali u ovoj knjizi? Ja sam za povjesničara imao neobičnu sreću jer se meni otvorilo nekoliko velikih zbirki dokumenata. Što moji kritičari mogu biti ljuti zbog toga, ali ja sam dobio nekoliko na desetke tisuća stranica dokumenata koji su prvorazredni materijali. Na primjer, što je od toga važno baš? Mogu vam izabrati dvije epizode. Prvo se meni otvorilo nesvrstavanje kao tema na jedan potpuno drugačiji način nego što je ikad pamtim iz jedne knjige koju sam o tome čitao. I drugo, mogu vam evo izabrati ono što je bilo zanimljivo oko islamske revolucije, na primjer, 79. godine u Iranu, gdje je jugoslavenski ambasador bio uši Sjedinjenih Država. Mislim, on je bio u kontaktu ili vidio taoce iz američkog veleposlanstva, kulturnog centra i dao je neke informacije. O tome je izvještavao State Department, tadašnji ambasador SAD-a, Lawrence Eagleburger u Beogradu i to je ostala jedna veza. Ili ću vam reći još jedan bolji slučaj. 87. godine je američki predsjednik Reagan i njegov državni tajnik zahvalio jugoslavenskoj strani jer im je ukazala jednog palestinskog terorista koji je oteo avion koji je letio između Rima i Atene. Bomba je bila u avionu, bomba je eksplodirala, bilo je nekoliko mrtvih, ali avion se uspio spustiti. Na njega, Havari se zvao, pukovnik lažni, na njega su ukazali jugoslavenska strana i to su Amerikanci kao borbu protiv terorizma tada već nagradili. I zahvalili, ali bome i nagradili. Sada kada ovdje govorite o odnosu Sjedinjenih Država prema Jugoslaviji, preskačem cijelo jedno razdoblje zbog jednostavne činjenice da još imamo 13 minuta do kraja emisije i dolazim do 90. godina, do raspada Jugoslavije. Pitanje je zašto su Sjedinjene Američke Države, to jest State Department, točnije, potpuno zanemarivao podatke koje je dobivao od CIA da će doći do krvavog raspada u Jugoslaviji. I nije zanemarivao. Bilo je... Evo, vi sami u knjizi navodite da je Lawrence Eagleburger bio u posjetu i Jugoslavije 1990. negdje u ljeto izjavljivao da do disolucije u Jugoslaviji ne smije doći, dakle, niti da Europa treba priznati samostalnost Republika. Tako koliko je to mudro 90. sredinom 90. Ovo je tako. Je, ali nije im odgovaralo to, takvo rješenje. Takvo rješenje nije odgovaralo zbog puno stvari. Osim toga, Eagleburger je imao poseban odnos prema Jugoslaviji. Ja sam ga slušao nekoliko godina pred smrt na jednom predavanju u Washingtonu i pisao sam konačno o tome, pa to može biti publicistika. Eagleburger je
prvo imao određen osjećaj prema tome, smatrao je da je uložio nešto od sebe u to vrijeme. I s druge strane, proširujem tu priču, s druge strane, on je bio na čelu ili broj dva tada u State Departmentu. U savjetnik za nacionalnu sigurnost je bio drugi stručnjak za Jugoslaviju, koji je doktorirao na Jugoslaviji, general zrakoplovni Scowcroft, još je živ. Njih dvojica su se smatrali ljudima koji su znali su jezik i poznavali su zemlju. Oni nisu uspjeli nametnuti State Departmentu i administraciji Jugoslaviju kao glavnu temu, jer je bilo toliko drugih događaja. Ne samo promjene na Bliskom istoku, nego sve promjene sa implozijom Sovjetskog saveza su potpuno pomaknule interes Sjedinjenih Država na drugo mjesto. I onda kad Warren Zimmerman dolazi kao posljednji ambasador u Jugoslaviji ovdje i kaže interesantni ste i dalje, ali pogledajte oko vas. Mislim, Poljaci i Mađari su otišli više nego što ste vi bili posljednjih 35 godina. Vi ste predvodili, a onda ste zaostali. I ako nećete uhvatiti to, mi od vas očekujemo neke druge promjene. Kakve su se dogodile u Mađarskoj da, i Poljskoj? Možemo li pojednostavljivanjem doći do zaključka da je jedini u stvari koji je na ovom svijetu mogao spriječiti ovaj rat u bivšoj Jugoslaviji te 90. ili potkraj 80. Jesu bile Sjedinjene Države. Apsolutno. Međutim, jedine mogle to zaustaviti i 5 godina kasnije. Da. I to su učinile. Samo je bilo pitanje, znate, po koju cijenu? Tu cijenu SAD nisu bile spremne platiti. I to ih svatko mora razumjeti. To je bilo nemoguće, oni su probali na neke druge načine. Bilo je nemoguće zaustaviti. I kad govorite o tim nekim drugim načinima, koliko je bilo naivno igrati na kartu recimo Ante Markovića Lorenz Igelberger te 90. u stvari u Jugoslaviji nije imao igrača za jugoslavensku opstojnost. Išao je na Antu Markovića, međutim Anto Marković nije imao podršku. Išao je na Antu Markovića jer on bio najlogičniji izbor, najsličniji ili najpodatniji za ono što je bio konačni cilj ili što bi bilo najbolje Sjedinjenim Državama ili Zapadu u tom trenutku. S druge strane, Ante Marković nije s jedne strane bio do kraja hrabar. On je razočarao kad je došao u Washington sa zahtjevima koji su ili sa predloženim reformama koje nisu bile onolike duboke koliko su tada već u Americi očekivali. S druge strane, vi ste imali nemoguću situaciju u zemlji. Kao što je rekao James Baker kad se vratio, ovo je konzerva sa crvima i mi ovdje nemamo što raditi. Onda su evropski političari rekli, to je naš problem jer je to evropsko pitanje, je li evropska zemlja, pa ćemo se mi time baviti. I bavili su se kao što smo vidjeli kako. Kada govorite o tom razdoblju, zanimljiva je stvar da vi kažete da bi dobra historiografija trebala ukazati na trendove, trebala bi ukazati na logiku, okolnosti i da se nadate da će jednog dana neki drugi političari biti u mogućnosti analizirati zbivanja i neke poteze da se sve ovo ne bi ponovilo. Vjerujete li dakle u onu tezu povijest učiteljica života? Ne. Mislim da vam nijedan dobar povjesničar neće vjerovati u to da povijest može išta naučiti. Povijest bi se prvo morala čitati. Kao što vidite, ne čitaju ni kolege, kako bi se onda očekivali od ljudi koji vode državne sustave. Morali bi se čitati i morali bi se o njoj razmišljati. Morali bi se imati školovanje generalno, ne samo u povijesti, u svemu. Da se kritički počinje razmišljati, valorizirati ono što se čita, svijet oko nas. Tad bi možda mogla povijest ili dobra historiografija ili više historiografskih knjiga biti pouka onima koji vladaju u današnjem ili sutrašnjem nekakvom trenutku. Ja nisam u tom smislu veliki optimist, ali to bi mogla biti zadaća povijesti. Međutim, dobra nastava povijesti i dobra historiografija može biti dobra vježba mnogima koji će sutra dan raditi na različitim poslovima u budućem ujedinjenoj Europi, jer nudi mogućnost suosjećanja, nudi mogućnost da razmatrate motive političara ili ljudi koji su donosili neke odluke, to može ponuditi dobra historiografija. Prije nego što odemo na Europu danas, o kojoj vi također imate specifično mišljenje, ajmo se još malo vratiti na ovo tjedna obilježavanja povijesnih događaja u Hrvatskoj. Tako u Globus ovaj tjedan, recimo, prisjećajući se oslobođenja Zagreba 1945. da, i to izloči u podnaslov da je dominantno bilo pjevanje pjesme Ovo je Srbija, a naravno to izvode iz činjenice da su Peko Dapčević i Koča Popović ujahali u slobodni Zagreb. O čemu se radi tog 8. svibnja 1945. i zašto dominantno srpske jedinice ulaze u oslobođeni Zagreb?
Gledajte, to je trajno pitanje, još ga je najpopularnijim učinio bivši prvi direktor ove kuće, generalni Ivan Šibl u svojim sjećanjima, i on daje jednu daje objašnjenje ili nekakvo objašnjenje tih zbivanja. Međutim, ako ste vidjeli u tom tekstu u Globusu, onda se govori da je, ne znam, druga jedinica ušla 15 ili 20 minuta kasnije, pa koja od njih, da li Slavonska, Nenezićeva ili ova, imaju mogućnost reći mi smo bili prvi. Ja si mogu zamisliti da je svakome bio u interesu cilj da uđe u glavni grad NDH i da tu budu prvi. A ako mislite da li je tu bilo nekakvih dubinskih poruka koje su se time slali, ja mislim da se moglo očekivati da su razočarani oni koji su bili iz Zagrebačkog korpusa. Upravo to, da. Da nisu ušli. I o tome možemo raspravljati, ali mislim, ne znam na koji način bih, ja mogu reći, eto, možda šteta da nije 10. korpus bio prvi. Ne, to pitanje koje slijede bi bilo da li kao povjesničar imate podatak kada je to bilo planski napravljeno ili Ja nemam, ja nisam to na taj način istraživao, mislim, ali znate, ja teško iz svega što sam ikada u povijesti istraživao, sve te poruke koje su se slale i sve te nekakve učitavanja što je bilo važno, tom se obično pokaže da to nije bilo tako. Dakle, kad je američki predsjednik govorio o Ukrajini i rekao tu i tu rečenicu, da to zapravo nije bila nikakva poruka, kao što sumnjam da je Nixonov Živjela Hrvatska 70. godine bila osobita poruka, zapravo sam o tome pisao. Uvijek čovjek iznutra vi pronađete nešto što vam je važno i onda vam se to beskrajno perpetuira. Pa tako mi je ovo. Kad govorite o porukama, na pamet mi pada i 48. i Čopićeva Ježeva kućica, pa teza da je Ježeva kućica bila alegorija na odnos Tita i Staljina. Je to bilo? Na Jugoslaviju, da. Je? Jedan, evo, neugledni, mala životinjica, ali je puna bodlji, koja neće popustiti pred drugim agresorom. To je vjerojatno Čopić, jer mnogi su ga tako interpretirali, vjerojatno je mislio na sukob kolosa sovjetskog sa Titom. Ta 48. je dosta veliki predmet vašeg interesa. Nemamo, nažalost, vremena pričati o njoj, a recimo da bi jedno 15-20 minuta mogli posvetiti. Kažete i sami da su američki diplomati govorili da nakon kapitulacije Japana ta 48. najznačajniji događaj u svjetskoj povijesti. Što mislite? Je se Tito srušio svijet kada je raskrstio sa Staljinom ili je... Dijelom, apsolutno. Ali upravo tu jest fascinacija, može biti fascinacija kako je netko tko je bio slijepo vjerovao, koji je bio veći Staljin od Staljina što se tiče, ili manje pragmatičan u tom trenutku nego što je bio već prilično real političar Staljin, kad je Tito na jedan put morao okrenuti se i sa onima čije avione do jučer rušio i tako dalje, okrenuti se i tražiti ili zapravo ići na suradnju s njima. A boga mi i oni koji su u 48 sati, a George Morali. Kennan je bio na čelu policy planning staffa, koji u 48 sati definirao novu američku politiku, da ga se drži na površini, i to je ostala politika do ovog Cimermana u trenutku raspada hladnog rata. Tu 48. ostavljam za jednu drugu emisiju. Vi ste mi drugi put gost, istina Bog, ovaj put prvi put kao samostalan. Jednom ste bili već sa Matom Granićem kada je umro Slobodan Milošević, za sam kraj emisije. Spomenuli ste Europu. Niste baš optimist kad se govori o Europi danas i nekoj bliskoj budućnosti. Zašto? Negdje sam našao da ste napisali da smo mi Evropljani svoje najsretnije godine na neki način proživjeli. Da, ja sam veliki optimist i sretan sam što ćemo za 50 dana ući u Evropsku uniju. U tom smislu sam zadovoljan. Dobit ćemo neku strukturu. Mislim da ćemo biti u jednoj normalnijoj situaciji. Ali što se tiče starog kontinenta, kao starog kontinenta, mislim da okrenut ću od ovog obrazovanja. Ja i negdje drugdje predajem osim u Hrvatskoj i nažalost mislim da mi više ne konkuriramo američkom obrazovanju. Mislim da smo nedovoljno dinamični, mislim da ne dajemo dovoljno moderna znanja u tom smislu.
I konačno gledajte što se događa u Americi. Svi se okreću prema Pacifiku, Europa ostaje ili kao nešto što je apsolvirano ili kao nešto što nije više jednako važno kao što je bilo. To je za evropsku periferiju, a mi ćemo to biti još pogubnije. I tako da smo mi najsretnija vremena sa socijalnim izdavanjima i tako dalje prošli. Europa više nije centar svijeta, neće biti možda više niti glavni muzej svijeta. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Hvala. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u današnjih 60 minuta. Vidimo se za tjedan dana. Lijep pozdrav. Doviđenja.